Nama je u studiju stigao gospodin Josip Dabro koji ide u utrku za Vukovarsko-srijemsku županiju za čelnog čovjeka HDZ-a. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav vama i gledateljima N1 televizije. Sad odmah moram pitati, dakle, puno je bilo medijskih napisa proteklih dana zašto smo izdvojili baš Vukovarsko-srijemsku županiju. Dakle, tamo premijer Plenković kao kandidata vidi aktualnog ministra obrane Marija Banožića. Idete u utrku kontra njega, iako znate da premijer podržava nekog drugog kandidata. Pa da, nažalost, posljednjih 5 dana je takva tema. Andrej Plenković nije javno istakao kandidata za Slavoniju, to je za Vukovarsko-srijemsku županiju. Prije svega, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, gospodin Andrej Plenković, je demokrata, legalista i uvažava demokratske procese u HDZ-u. Tako da, gospodin Mario Banožić, koji je rekao da ima potporu predsjednika stranke, je obmanuo javnost, iskoristuje tu svoju poziciju ministra obrane, a jako je bitno reći našim gledateljima i našem članstvu da smo u HDZ-u, Vukovarsko-srijemskoj županiji, u ovoj izbornoj utakmici članovi HDZ-a, Banožić i ja, tako da ravnopravno imamo potporu i od predsjednika Andreja Plenkovića i od vodstva stranke. Dobro, je li točna informacija da vas je zapravo u HDZ-u, vrhu stranke, jer teško je zapovjerovati da će možda nekom drugom kandidatu dati indirektno potporu, a ne svom ministru. Je li vas u HDZ-u, ne sam premijer, ali vodstvo stranke, odgovaralo od toga da se kandidirate? Razgovori su prošli tjedan više puta obavljeni. Dakle, je? Ne. Dogovor je bio da razgovarali smo o procesima u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Dogovarali i dogovaramo. Potpora je data i jednom i drugom kandidatu. Znači, nitko me nije niti zamolio, niti nagovarao da povučem kandidaturu, nego smo razgovarali da zajednički provedemo demokratske procese u HDZ-u, da čuvamo ugled stranke. Jasno je da su ovo bitni izbori u HDZ-u što se tiče Vukovarsko-srijemske županije, pogotovo jer nas, kažem, čekaju lokalni izbori sljedeće godine. Treba pripremiti teren, naravno, ukoliko se želi pobijediti, odnosno osvojiti određenu većinu glasova. Zašto vi mislite da ste bolji od Marija Banožića? Prije svega, ono što je bitno naglasiti, Mario Banožić je vojnik starih struktura HDZ-a u Vukovarsko-srijemskoj županiji, koji 30 godina vedre i oblače i koji su nas doveli u ovu situaciju koju smo danas. Ko su te stare strukture? Stare strukture su... Pretpostavljam, recimo, da mislite kad je Slavonija u pitanju, odmah svi aludiraju na Šeksa. Ne. Ja mogu reći da su takve stare strukture koje su stvorile HDZ, koji su dali ogroman doprinos razvoju HDZ-a, za svaku pohvalu. Ono što ja želim reći da mi u lokali imamo nekakve ljude koji pokušavaju zadržati određene pozicije, određene ljude kroz nekakve svoje strukture. Tako da ne treba prejudicirati situaciju. Znači, ne mislim tu na gospodina Šeksa, mislim na strukture koje su dugo godina u Vukovarsko-srijemskom HDZ-u. Možemo li znati ime? Pa nije to pojedinac. Dobro. Ali recimo Tomislav Čuljak. O Tomislavu Čuljku nemam što reći osim isto da je dao jedan ogroman svoj doprinos. Dobro. Dobro. Je li sad kad ste spomenuli stare strukture koje vedre i oblače, mislite li da je došlo vrijeme za neke nove ljude u HDZ-u? Evo, kad je premijer Plenković preuzeo, dakle, stranku, postao predsjednik HDZ-a, odlučio je voditi u nekom drugom smjeru. Bilo je tu puno aludiranja da će to teško uspjeti kod onog desnijeg dijela, uvjetno rečeno, HDZ-a, no čini mi se da je potpuno uspio konsolidirati u tom dijelu stranku, da je dobro vodi. Na koju sad smjenu generacija mislite? On je već počeo jednu smjenu. Mislite li da to treba ići na lokalnim razinama? Naravno da treba. Slavonije je dosta promjena. Slavonije su frakcije i promjene dovele u ovu situaciju koja jeste. Ono što je jako bitno reći, da trebamo novim ljudima dati priliku, a da nemaju priliku samo privilegirani. Jako puno je
mladih ljudi, potentnih ljudi od 30 do 45 godina u mojoj nekakvoj ekipi koja želi stvoriti novi HDZ, moderni HDZ kao što je predstavlja naš predsjednik Andrej Plenković na demokratskim načelima i u evropskim tokovima. Dobro, ali što se tiče evo, modernizacije stranke, sve to stoji, ali imate problem uoči lokalnih izbora, htjeli to priznati ili ne, odlaskom Ivana Penave koji je istaknuta figura u Vukovaru i Vukovarsko-srijemskoj županiji, s njim je otišao značajan broj ljudi iz HDZ-a. Vjerujete da će se tamo HDZ uspjeti konsolidirati do izbora i ići na dobre protukandidate? Za sada je gotovo sigurno da će Penave ići za gradonačelnika, za župana još ne znamo koga će istaknuti Domovinski pokretu koji je prešao. Upravo sada i govorimo o ovim unutarstranačkim procesima da je obveza županijske organizacije, županijskog odbora bila detaljno pratiti, rješavati i detektirati probleme u gradskoj organizaciji. Sada govorimo o Vukovaru. Gospodin predsjednik sadašnje županijske organizacije i tajnik koji je Mario Banožić očigledno su pokazali jednu nesposobnost i nedovoljno osjećaj što se događa u gradskoj organizaciji Vukovar. Nažalost, mi smo do sada izgubili 13 jedinica lokalne samouprave u posljednje 4 godine, a što se tiče odlaska gospodina Penave i gradskog odbora HDZ-a Vukovaru, to možemo pripisati odgovornosti županijske organizacije. U nikakvom slučaju, što sam i danas rekao na jednoj emisiji, ne treba to na neki način priljepljivati središnjici stranke. Mi kao županijske organizacije smo tu da detektiramo problem i da ga rješavamo na lokalnoj razini. Naravno da ne može se sve rješavati na nacionalnoj razini, na kraju krajeva zato imamo decentralizaciju vlasti u nekom obliku, ali evo dugo ste u HDZ-u, sad se borite za čelnog čovjeka, ponovit ću, Vukovarsko-srijemskog HDZ-a, no smatrate li se na nekim dijelom odgovornim, s obzirom da ste političar, na to kako izgleda gospodarska slika Slavonije danas? Dakle, 45.000 ljudi službeno je otišlo proteklih godina upravo s područja Slavonije i Baranje, a značajan dio upravo iz vašeg dijela. Tako je. Nažalost, to me na jedan svakodnevni način, ja to gledam, jer u svom radu ove 3,5 godine sam i obilazim svaki dan i svaki zaseok, općinu, grad i vidim da je Slavonija u demografskom problemu. Ne smatram se odgovornim. Ja nisam dio starog establishmenta HDZ-a i ne mogu biti odgovoran. Ja sam 83. godište, čovjek koji je 3 godine na poziciji zamjenika župana i dao svoj maksimum koliko je bilo u mojim okvirima da pomognem. Dobro. Zato ga i mijenjamo. Zato trebamo zajednički skupiti potentni HDZ koji će svojim idejama, projektima odgovoriti odlasku mladih ljudi. Ono što je jako bitno je reći da Slavonija jedini odgovor može dati ujedinjena. Mi ne možemo, ako pričamo o frakcijama, o podjelama, dovesti do rezultata da ojačamo gospodarstvo, da zaustavimo demografski slom, da radimo na određenim razvojima prerađivačke industrije sami. Nijedna županijska organizacija, znači za projekt Slavonija kao što je, treba nam zajedništvo svih županijskih organizacija i svih županija. Dobro, evo samo privodimo razgovor kraju, pitanje za kraj. Dakle, uskoro će kolona sjećanja u Vukovaru, kao i svake godine, 18. studenog. Kako komentirate ovu odluku da se ona ipak održi s obzirom na sve epidemiološke mjere? Evo samo kratak odgovor. Žalosno bi bilo, pored toliko žrtava, toliko krvi prolivene u Vukovaru, koja je sva ta krv branila prije svega cijelu Hrvatsku, moramo obilježiti, moramo biti odgovorni, ali u svakom slučaju to je naša dužnost i obveza. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama.